Ovo područje je bilo pod zaštitom Ujedinjenih nacija. Međutim, 27. znači na današnji dan, četnici su krenuli iz pravca Vrlike i zauzeli ovo područje okolna sela. Mi smo bili malo iznenađeni iz razloga što smo očekivali da će UNPROFOR bolje reagirati. Mi smo tijekom tog dana, odnosno današnji dan i sutradan, uspjeli se organizirati, izvršiti jedan odlučni napad artiljerijom i pješadijom i uspjeli smo osloboditi brane okolna sela. Nažalost, nismo uspjeli spriječiti miniranje brane. Međutim, sutradan je Hrvatska vojska, djelatnici HEP-a, dragovoljci su uspjeli u par dana spasti brana od daljeg urušavanja da bi se izbjegla katastrofa nizvedno. Današnja godišnjica je se trebali presjećati svi stanovnici koji žive nizvodno uz rijeku Cetinu, sve do Omiša. Jer uistinu to je dan spasa, zahvaljujući tim hrabrim ljudima, dan spasa tog stanovništva. Ni zamisliti ne možemo što bi se dogodilo da ti hrabri momci u tom vremenu nisu napravili to što su napravili. Ali to je bila i prekretnica u samom obrambenom ratu. To je pokazalo junačko srce njihovo i prelilo se u junačka srca svih ostalih hrvatskih branitelja na području cijele Republike Hrvatske. I dalo dodatni elan i motiv za oslobađanje Hrvatske u potpunosti.